Srpanj 2023. godine bio je jedan od najtoplijih u povijesti Osijeka, a za 70-godišnju Mariju Petrović postao je mjesec koji je promijenio njezin život na način koji nitko nije mogao previdjeti. Žena koja je 40 godina radila kao medicinska sestra u osječkoj bolnici, odgojila 5 djece kao gotovo samohrana majka jer je muž proveo godine u alkoholizmu i svoje posljednje dane planirala provoditi u miru s unucima, našla se u situaciji koja je šokirala čitavo susjedstvo. Njen sin Miroslav, 45-godišnji nezaposleni čovjek koji je više godina živio u njezinoj kući, počeo ju je tretirati kao teret i uskraćivati ili hranu. Ali ono što se dogodilo nakon toga bilo je toliko neočekivano da je postalo priča koja se prepričava diljem Hrvatske kao dokaz da dobrota uvijek pronalazi načina da pobjedi okrutnost. Marija Petrović rođena je 1953. godine u selu Čebin pokraj Osijeka, u skromnoj obitelji koja je živjela od poljoprivrede. Već od malih nogu naučila je vrijednost rada, poštenja i brige za druge. Kada je imala 18 godina, preselila se u Osijek da studira medicinu, ali zbog financijskih problema morala je prekinuti studij i umjesto toga završiti srednjoškolsko obrazovanje za medicinsku sestru. Zaposlila se u Osječkoj bolnici 1973. godine, gdje je radila na odjelu za starije pacijente, pokazujući izuzetnu predanost i suosjećanje prema onima koji su trebali njezinu brigu. Godine 1974. udala se za Dragana Petrovića, zgodnog mladića koji je radio kao vozač autobusa. Prva godina braka bila je sretna, puna snova o budućnosti i planovima za veliku obitelj. Marija je željela imati mnogo djece jer je odrasla kao jedino dijete i uvijek je sanjarila o kući punoj smijeha i život. Dragan je dijelio njezine snove, obećavajući da će biti najbolji otac i muž na svijetu. Ali stvarno se pokazala drugačija od snova. Prvi sin Miroslav rođen je 1978. godine, nakon što je Marija imala 3 pobačaja koji su je duboko traumatizirali. Dragan je počeo piti već tijekom Marijine prve trudnoće, navodno zbog stresa, ali alkohol je brzo postao njegov način bijega od bilo kakvog pritiska ili odgovornosti. Kada se Miroslav rodio, Dragan je bio toliko pijen da ga je probuditi da bude prisutan na porođaju. Unatoč muževim problemima, Marija je nastavila sanjariti o velikoj obitelji. Rođena je kćijana 1980. godine, zatim sin Petar 1982. kći Katarina 1984. i najmlađi sin Tomislav 1986. godine. Svako dijete koje se rodilo donijelo je novu nadu da će se Dragan promijeniti, da će prestati piti i postati odgovoran otac kojeg je obećao biti. Ali umjesto poboljšanja, situacija se samo pogoršavala. Dragan je gubio posao za poslom zbog svog alkoholizma. Marija je morala uzimati dodatne smjene u bolnici da uzdržava obitelj od 5 djece. Dolazila je kući nakon 12-satnog rada da naze Dragana pijanog na kauču, a djecu gladnu i zapostavljenu. Pečala je, kuhala, čistila, pomagala djeci s domaćim zadaćama, sve sama dok je Dragan provodio dan u kafanama ili spavajući mamurluk. Najteže je bilo što je Dragan postao nasilan kada bi se napio. Nikad nije udario djecu, ali Mariju je fizički i emotivno zlostavljao na načine koji su ostavili duboke rane na njezinoj duši. Djeca su svjedočila svazama, vikanju, plakanju. Marija je pokušavala sakriti modrice i suze, ali djeca su znala da njihova majka pati. Najstariji sin Miroslav pokazao je rane znakove problema koji će ga pratiti kroz život. Kao dijete bio je agresivan prema mlađoj braći i sestrama. Često je zadirkivao do suza ili im uzimao igračke. U školi je imao problema s ponašanjem, ulazio je u tučnjave i nije poštovao autoritet učitelja. Marija ga je vodila psihologu, pokušala je s raznim oblicima terapije, ali Miroslav je sebe odbijao mijenjati. Kroz godine, dok su ostala djeca odrastala u relativno normalne mlade ljude unatoč teškim obiteljskim okolnostima, Miroslav je postajao sve problematičniji. Počeo je krasti novac iz Marijine torbice, lagati o tome gdje je bio i što je radio, eksperimentirati s alkoholom i drogama već kao 14-godišnjak. Marija je provela bezbroj besanih noći brinući se gdje je njezin najstariji sin i hoće li se uopće vratiti kući živ. Ana je postala izvrsna učenica koja je sve svoje energije usmjerila u školovanje kako bi pobjegla od kaosa kod kuće.
Završila je fakultet medicine i specijalizirala se u pedijatriji. Udala se za liječnika i preselila u Zagreb gdje živi sretno od 2 djece. Petar je završio ekonomiju, postao je uspješan poduzetnik i živi u Splitu. Katarina je studirala pravo, udala se za policajca i živi u Puli. Tomislav je završio tehnički fakultet i emigrirao u Njemačku gdje radi kao inženjer. Sva 4 mlade djece uspjela su se riješiti negativnog utjecaja svog djetinjstva i stvoriti uspješne, zdrave živote. Redovito su posjećivali majku, slali novac, pozivali je da dođe živjeti k njima. Ali Marija se uvijek opirala tome da napusti Osijek. Dijelom jer je bila vezana za svoj posao u bolnici, a dijelom jer je osjećala odgovornost prema Miroslavu koji se činilo da se ne može brinuti za sebe. Dragan je umro 2010. godine od ciroze jetre, samo u bolničkoj sobi jer je Marija imala smjenu i nije stigla doći na vrijeme. Njegovi zadnji dani bili su moćni, ispunjeni žaljenjem za propuštenim prilikama i bezbroj izvinjenja koja su dolazila prekasno. Marija ga je oprostila na samrti, jer je takva bila njezina priroda, ali boli i razočaranje ostali su duboko ukorijenjena u njezinoj duši. Nakon Draganove smrti, Marija se nadala da će konačno imati mir u svojoj starosti. Dob je 2012. godine s velikim ponosima i zahvalnostima nakon 40 godina rada u bolnici. Kolege su je poštovali kao jednu od najbrižnijih i najodanijih medicinskih sestara koje su ikad poznavali. Pacijenti su je voljeli jer je uvijek imala vremena za razgovor, pomoć, utjehe ili jednostavno ruku na ramenu kada su se osjećali usamljeno ili uplašeno. Miroslav je u to vrijeme imao 34 godine i nikad se nije oženio, nikad nije imao dugotrajnu vezu, nikad nije završio ni srednjoškolsko obrazovanje. Živio je s majkom, povremeno radajući kratkotrajan poslova koji bi brzo izgubio zbog nepouzdanosti ili konflikata s poslodavcima. Bio je nasilan, manipulativan, sklon alkoholu kao što je bio njegov otac i pokazivao je sve znakove nekoga tko nije nikad naučio preuzeti odgovornost za vlastiti život. Ali Marija ga je i dalje voljela bezuvjetno, kao što majke vole svoju djecu bez obzira na to koliko boli im zadaju. Nadala se da će se vremenom promijeniti, da će pronaći sebe, da će postati čovjek kojeg je oduvijek vidjela u njemu. Dozvoljavala mu je da živi u njezinoj kući bez plaćanja najma. Kupovala mu je hranu i odjeću, davala mu je novac za cigarete i kavu, nadajući se da će njezina ljubav biti dovoljna da ga pokrene u pravom smjeru. 3 godine nakon odlaska u mirovinu, Mariji je dijagnosticiran dijabetes tipa 2. Bolest je zahtijevala strogu dijetu, redovito uzimanje lijekova i pažljivo praćenje razine šećera u krvi. Marija je sve to uzela ozbiljno, svjesna da je vidjela previše pacijenata u bolnici koji su zanemarili svoj dijabetes i platili strašnu cijenu. Miroslav je trebao pomagati majci s njezinim zdravstvenim potrebama, ali umjesto toga je sve što je vidio bilo priliku za još veću kontrolu nad njom. Počeo je kontrolirati njezinu hranu, ne iz brige za njezino zdravlje, već iz sebičnih motiva. Ako bi se Marija usudila kritizirati njegovo ponašanje ili tražiti da nađe posao, Miroslav bi rekao da ne može jesti jer to nije dobro za njen dijabetes. Situacija se dramatično pogoršala početkom 2023. godine kada je Miroslava djevojka Svetlana ostavila nakon 2 godine burne veze. Svetlana mu je rekla da ne može više podnijeti njegovo nezrelo ponašanje, njegovu nespremnost da preuzme odgovornost za vlastiti život i način na koji tretira svoju majku. Ti si 45-godišnji čovjek koji se ponaša kao dijete, rekla mu je Svetlana prije nego što je pakovala svoje stvari. Sve dok ne odraste se ne naučiš poštovati ženu koja ti je dala život, nećeš nikad biti spreman za odraslu vezu. Gubitak Svetlane je Miroslava pognao u duboku depresiju koja se brzo pretvorila u bijes usmjeren prema jedinstvenoj osobi koja je još uvijek bila u njegovom životu, njegovoj majci. Krivio je Mariju za raspad veze, tvrdeći da Svetlana nije mogla podnijeti živjeti u kući s 2 žena. Počeo je tretirati majku kao da je ona razlog svih njegovih neuspjeha i razočaranja. Maja 2023. godine Miroslav je počeo aktivno uskraćivati hranu majci pod izgovorom da kontrolira njen dijabetes. Sprečavao je da sama kupuje hranu govoreći ili da nije sposobna donositi zdravstvene odluke o svojoj prehrani. Kada bi ona pokušala napraviti sebi sendvič ili kuhati obrok, on bi je zadirkivao govoreći da pokušava ubiti sebe i da on neće dopustiti da se to dogodi pod njegovim krovom.
Marija je u početku mislila da Miroslav zaista brine za njezino zdravlje, premda na vrlo čudan način. Pokušala je objasniti mu da liječnik nije rekao da treba postiti ili drastično smanjiti obroke, već samo paziti na vrstu hrane koju jede i redovito uzimati lijekove. Ali Miroslav nije htio slušati, uvjeren da je on jedini koji razumije što je dobro za nju. Situacija je dosegla kritičnu točku u srpnju 2023. godine kada je Marija 3 dana zaredom nije jela ništa osim čaše vode i komada kruha koju je Miroslav dozvolio. Bila je slaba, vrtoglavna i počela je gubiti svijest na koračima. Njena razina šećera u krvi bila je opasno niska, što za dijabetičare može biti smrtonosno. 4. dana, kada je Marija pala u nesvijest u kupaonici i Miroslav ju je našao na podu, umjesto da pozove hitnu pomoć, rekano joj je da se prestane pretvarati i da pokušava izazvati sažaljenje. Tjerao je da ustane i ode u svoju sobu razmisliti o svojem ponašanju. To večer, kad je Marija ležala u krevetu gladna, slaba i očajana, dogodilo se nešto što je promijenilo tijek cijele priče. Njena susjeda Nada Kovač, 72-godišnja udovica koja je živjela u kući pokraj nje, primijetila je da danima nije vidjela Mariju u dvorištu kao što je bilo uobičajeno. Nada i Marija bile su prijateljice više od 20 godina. Često su pili kavu zajedno, razmjenjivale su recepte, međusobno su se čuvale kuće kada je jedna od njih putovala i pomagale su jedna drugoj od dnevnim potrebama. Nada je znala da Marija ima dijabetes i da mora paziti na svoju prehranu, ali također je znala da Marija je odgovorna žena koja nikad ne bi zanemarila svoje zdravlje. Večer 15. srpnja Nada je odlučila provjeriti ili sve u redu s prijateljicom. Došla je na vrata i zatražila da vidi Mariju. Miroslav je pokušao objasniti da majka počiva i da ne želi vizite, ali Nada je bila uporni. Kao stara osoba koja je puno toga vidjela u životu, osjetila je da se događa nešto neispravno. Miroslav, poznajem tvoju majku više od 20 godina, rekla je čvrsto. Ona nikad ne bi prošla 3 dana bez da me pozdravi preko ograde ili se pojavi u dvorištu. Ili mi dovoliš da je vidim, ili zovem policiju da provjeri ili sve u redu. Suočen s prijetnjom uključivanja policije, Miroslav je nerado dozvolio Nadi da uđe u kuću. Ono što je Nada vidjela šokiralo je do srži. Marija je ležala u krevetu, blijeda, slaba, očito glad i umorna. Nada je odmah prepoznala znakove ozbiljan problem. Mario, draga, što se događa? Izgledaš kao da nisi jela danima. Marija je pokušala objasniti da Miroslav brine za njezinu dijetu zbog dijabetesa, ali Nada je bila dovoljno pametna da pročita između redaka. Vidjela je strah u Marijinim očima, način na koji je pogledala prema Miroslavu prije nego što je govorila, napetost u sobi koja je bila opipljiva. Miroslav, rekla je Nada, okrećući se prema njemu s autoritetom žene koja nije imala stekljenja za budalaštine. Tvoja majka treba jesti redovite obroke da bi održavala zdrav nivo šećera u krvi. Dijabetičari ne smiju postati osim ako im to ne naredi liječnik. Što točno misliš da radiš? Miroslav je pokušao braniti svoje postupke, objašnjavajući kako brine za majčino zdravlje, ali Nada nije bila uvjerena. Kao stara medicinska sestra, Marija bi znala više o svojem zdravlju nego što bi njen sin ikad mogao znati. Nešto ovdje nije bilo u redu. Mario, rekla je Nada odlučno, pakiri svoje stvari. Dolaziš sa mnom. Ostaćeš kod mene dok ne riješimo ovu situaciju. Miroslav se pokušao usprotiviti, tvrdeći da je majka njegova odgovornost i da stranke nemaju pravo miješati se u obiteljske stvari. Ali Nada je bila odlučna žena koja je preživjela domovinski rat, smrt muža i brojne druge životne izazove. Nije se dala zastrašiti od strane čovjeka koji zlostavljaju vlastitu majku. Miroslav, ako pokušaš spriječiti da tvoja majka ode sa mnom, zvaću policiju i recati im da sustani svoj stari majku glaženja. Kako misliš da će to završiti? Suočen s mogućnostima pravnih posljedica svojih postupaka, Miroslav je popustio. Marija je sabrala nekoliko osnovnih stvari i otišla s Nadom, prvi put nakon mjeseci osjećajući se sigurno i zaštićeno. Nada je odmah odvezla Mariju svome doktora, koji je bio šokiran njezinim stanjem. Gospođo Petrović, rekao je liječnik nakon što je pregledao rezultate testova, vaša razina šećera u krvi je opasno niska. Vi ste vrlo blizu dijabetičke kome. Što se to događa?
Ne uzimate lijekove. Marija je objasnila situaciju, a doktor je bio bijesan. Ovo je oblik zlostavljanja starih osoba, rekao je. Nitko ne ima pravo kontrolirati vašu prehranu na ovaj način. Trebate jesti redovite, balansirane obroke da biste održali zdravu razinu šećera. Ovo što vam se događa moglo vas je ubiti. Doktor je odmah kontaktiran socijalne službe i prijavio slučaj zlostavljanja starije osobe. Ali Nada je imala vlastiti plan koji je bio daleko efikasniji od bilo kojeg službenog postupka. Nada je bila jedna od najpoštovanijih žena u susjedstvu. Udovica pokojnog ratnog veterana, majka troje uspješne djece koja su sada živjela diljem Europe, aktivna je u lokalnoj župi poznata po svojoj dobroti prema svima koji su trebali pomoć. Kada je objasnila susjedima što se događa Mariji, reakcija je bila brza i jedinstvena. Susjedstvo se organiziralo kao da se spremalo za rat. Ana Bobić, koja je bila šefica lokalne samouprave, preuzela je koordinaciju. Josip Rejder, umirovljeni policijski inspektor, započeo je prikupljanje dokaza o Miroslavljevom ponašanju. Ruža Tomić, koja je radila u socijalnim službama, počela je pripremati službene pritužbe. Ali najvažnije, susjedstvo je počelo brinuti se za Mariju na način koji je bio dirljiv i inspirirajući. Svaki dan netko je donosio svježe kuhanu hranu, jonece juhu od gospođe Novak, pečenu ribu od gospodina Tomasović, homemade bread od sestre Marije iz lokalne župe. Marija nikad nije bila sama. Uvijek je netko bio tu da porazgovara, da provjeri kako se osjeća, da joj pružiti podršku i ljubav. Miroslav je brzo shvatio da je podcijenio snagu susjedske solidarnosti. Umjesto da mama koja se nije mogla obraniti, sada se suoči s čitavim zajednicom koja je bila odlučna zaštititi jednog od svojih najdragijih članova. Posjeti policije postali su redoviti. Socijalni radnici su često dolazili provjeriti situaciju. Čak je lokalni svećenik došao razgovarati s njim o njegovim obvezama prema majci. Na najveći Miroslavov užas, priča se proširila preko lokalnih granice. Netko je kontaktirao lokalnu televiziju i novinari su došli snimiti priča o ženi koja je bila spašena od zlostavljanja zahvaljujući brižnom susjedu. Marija nije htjela govoriti pred kamerama iz poštovanja prema sinu, ali ostali susjedstvo su slobodno dijelilo svoja mišljenja o tome što se dogodilo. Ovako nešto ne smije se dogoditi u našoj zajednici, rekla je Ana Bobić za televiziju. Stariji ljudi zaslužuju poštovanje i brigu, a ne zlostavljanja od strane vlastite djece. Moramo paziti jedni na druge. Slava se širila preko društvenih mreža. Pravda za Mariju je postao trending hashtag, a ljudi širom Hrvatske izražavali su podršku za Mariju i osudu za Miroslava ponašanje. Miroslav se našao u situaciji gdje ga je država napadalo zbog njegovog tretiranja majke. Ali najvažniji trenutak došao je kada su Marijina druga četvorica djece čuli što se dogodilo. Ana je odmah uzela vladini odmor i došla iz Zagreba. Petar je doletio iz Splita. Katarina se vozila iz Pule. Čak je Tomislav došao iz Njemačke. Svi su bili bijesni, sramni i odlučeni osigurati da se majci nikad više ništa ovako ne dogodi. Mama, rekla je Ana kroz suze, žao nam je što nismo znali što se događa. Nikad te se ovo više neće dogoditi. Kad? Četvorica uspješne djece odlučila su preuzeti potpunu brigu za majku. Kupili su joj lijepu kućicu na periferiji Osijeka, sarada tehnologiju zdravstva koju je mogao pratiti njezin dijabetes na daljinu. Angažirali su privatnu medicinsku sestru koja je dolazila svaki drugi dan provjeriti njezino stanje. Najvažnije, organizirali su se tako da se Marija nikad ne osjeća sama ili napuštena. Ana je došla svaka 3 mjeseca iz Zagreba. Petar je dolazio jednom mjesečno iz Splita. Katarina je dolazila svaki drugi mjesec iz Pule. Tomislav je posjećivao 4 puta godišnje iz Njemačke, ali redovito pozivao svaki dan preko video poziva. Marija je konačno dobila ono što je zaslužila. Mirnu, dostojanstvenu starost okružena ljubavlju i brigom. Njena nova kuća bila je udobna i sigurna, s velikim vrtom gdje je mogla uzgajati rajčice i cvijeće kako je voljela. Susjedstvo je usvojilo kao svoju posebnu osobu kojoj je trebala zaštita i ljubav. Što se tiče Miroslava, ostatak obitelji je doneo odluku da ga potpuno isključe iz nasljedstva i iz obiteljskih odnosa sve dok se ne podvrgne profesionalnoj terapiji i ne pokaže stvarne promjene u ponašanju. Ostao je sam u staroj kući koja je sada bila u lošem stanju, bez financijska podrška obitelji,
suočena s društvenom osudom cijele zajednica. Na početku je pokušao izigravati žrtvu, tvrdeći da ga obitelj napušta i da nije zaslužio takav tretman. Ali nitko nije imao suosjećanja za njegovu situaciju. Čak i njegovi rijetke poznanici izbili su ga kada su čuli kako je tretirao majku. Godinu dana kasnije, Miroslav je konačno shvatio da mora promijeniti svoj život ako želi ikakvu budućnost. Prijavio se u program za liječenje alkoholizma, počeo je raditi kao čistač u lokalnoj bolnici. Ironično, istoj bolnici gdje je njegova majka radila 40 godina, i počeo je redovito ići na terapiju. Terapeut mu je pomogao razumjeti da je njegovo ponašanje prema majci bilo rezultat dugotrajno potisnute jutne, nezrelosti i nesposobnost preuzimanja odgovornosti za vlastiti život. Naučio je da je krivio majku za vlastite neuspjehe umjesto da prihvati da je njegovi izbori koji su vodili gdje je završio. Trebalo je Miroslavu 2 godine terapije, stalnog rada i bezbroj koračaka k boljoj verziji sebe prije nego što je skupina hrabrost kontaktirati majku. Napisao je pismo u kojem se iskreno ispričao za sve što je učinio, objasnio kako radi na sebi i zatražio priliku da pokaže da se promijenio. Marija, u svojoj dobroti, pristala je na kreki poziv u prisustvu jedne iz njezine djece. Susret je bio težak za obje strane. Miroslav je plakao dok se ispričavao, objasnivši kako je shvatio da je svoje vlastite frustracije prebacio na jedinstvenoj osobi koja ga je bezuvjetno voljela. Mama, rekao je kroz suze, bio sam kreten. Bio sam zao, nezreo, sebičan čovjek koji je krivio tebe za sve svoje probleme. Nikad neću opravdati ono što sam ti učinio, ali nadam se da ću jednog dana zaslužiti tvoje oproštenje. Marija je, kao uvijek, pokazala sreće većeg od većine ljudi. Miroslav, ti si moj sin i uvijek ću te voljeti, ali ljubav ne znači da prihvaćam loše ponašanje. Ako si se stvarno promijenio, vrijeme će to pokazati. Danas, krajem 2024. godine, Marija živi ispunjen život u svojoj novoj kući. Njen dijabetes je pod kontrolom zahvaljujući brižnim nadzor njezine djece i redovitim medicinski pregled. Bavi se vrtlarstvom, čita knjige, održava redovita kontakt s prijateljima iz susjedstva koji su je spasili i uživa u posjetu svoje djece i unučad. Miroslav nastavlja svoj rad na sebi. Zadržao je posao u bolnici, redovito ide na terapiju i polako gradi odnose s ostatkom obitelji. Ana, Petar, Katarina i Tomislav su pristali na ograničenu komunikaciju s njim, ali jasno su stavili do znanja da će trebati godine da zaslužuje povjerenje koje je izgubio. Nada Kovač, hrabra susjeda koja je spasila Mariju, postala je poznatom u čitavom Osijeku kao primjer kako jedan čovjek može promijeniti život drugog jednostavno time što se prebravni i učini pravu stvar. Dobila je nekoliko priznanja od lokalnih vlasti, ali ona uvijek kaže da je samo učinila ono što bi svaki pristojan čovjek trebao učiniti. Marija je bila moja prijateljica i susjeda dugi godinama. Objašnjava Nada onima koji je pohvala za njezinu hrabrost. Vidio sam da joj trebala pomoć i pomogao sam. To nije heroj, to je ljudskost. Priča o Mariji i načine kako su je susjedstvo spasio postala je poznata diljem Hrvatske kao primjer importante itis da pazimo jedni na druge, posebno starije članove naše zajednice. Inspiriralo je druge ljude da budu pažljivi prema svojim susjedstvu i da ne okretaju glavu kada sumnja da se događa nešto pogrešno. Lokalne škole počele su pozivati Nada da govori djeci o važnosti brige za starije i o tome kako prepoznati znakove zlostavljanja. Njena poruka je uvijek jednostavna. Ako vidite nekoga koji treba pomoć, ne čekajte da netko drugi nešto napravi. Vi budite onaj koji čini razliku. Marija često razmišlja o tome koliko se njezin život promijenio u roku od nekoliko dana. Od žene koju je vlastiti sin lakvio glazina do žene koja je ljubavlju i brigom ljudi koji je poštuju. Njena transformacija je dokaz da nikad nije prekasno za novi početak i da dobrota uvijek pobjeđuje okrutnost. Nikad nisam izgubila vjeru u ljudi, kaže Marija onima koji je posjećuju. Čak i u najtemnijim trenucima znala sam da postoje dobri ljudi u svijetu. Ponekad ih samo trebamo pronaći, a ponekad oni trebaju pronaći nas. Možete li se zamisliti kako biste se osjećali da vas vlastito dijete tretira na način kako je Miroslav tretirao Mariju? Možete li razumjeti hrabrost potrebnu da se umiješate u situaciju kada mislite da netko treba pomoć, kao što je učinila Nada?
Marijina priča podsjeća nas da je važno paziti jedni na druge i nikad ne oklijevati kad vidimo da netko treba našu pomoć. Što možemo naučiti iz ove priče o važnosti susjedske solidarnosti i o tome kako jedna osoba može promijeniti čitav tijek nečijeg života? Marija iskustvo pokazuje da zlostavljanje starijih osoba može dogoditi u bilo kojoj obitelji, ali također pokazuje da zajednica koja se brine može biti snažnija od bilo kakve okrutnosti. Ako vas je ova priča ganula, ako prepoznate važnost čuvanja onih koji su ranjivi u našoj zajednici, podijelite je od drugima koji trebaju čuti ovu poruku. Neka Marija hrabrost u podnošenju patnje i Nadina hrabrost u djelovanju inspirišu vas da budete boji ljudi i boji susjedi onima oko vas. Pamtite, heroji među nama nisu uvijek oni s posebnim moćima. Ponekad su to jednostavno ljudi poput Nade koja su dovoljno hrabri da učine ono što je ispravno kada vide da netko treba pomoć. I pamtajte da nikad nije prekasno za oproštenje i promjenu, ali ta promjena mora biti zaslužena stvarnim postupcima, a ne samo riječima, kao što učiti Miroslav na teška način.